Inter iz Zaprešića igra ove godine jednu od najljepših svojih rola u hrvatskom nogometnom prvenstvu, a nogometni brk iliti Ilija Lončarević zadovoljno trlja ruke i sa svojom mladom ekipom skuplja bodove te kuca na vrata Europi koja je sada sve izvjesnija i bliže. Igraju Interovci zanimljiv nogomet sa puno kombinatorike i samopouzdanja, a bilo je tako i u prošlom kolu gdje su i Osijeku sakrili loptu, no rezultat nije bio pozitivan kao u ovom slučaju sa Šibenikom. Jasno je da samo dobra igra je rezultat mame publiku na nogometne terene, no Zaprešićani imaju nekoliko svojih bisera, poput Tomislava Šarića, 90. godište i Mislava Oršića, 92. godište, i da ne nabrajamo sve, istaknut ćemo još mladog Makedonca, Aleksandra Trajkovskog, koji jučer zabio prekrasan gol nanizavši 4 obrambena igrača Šibenika, te malo radio pomutnju u njihovim redovima. Šibenik je čvrsto stajao u cijelu utakmicu praktički kad su gubili 3-1, nisu se micali iz svoje formacije, što je svaka im čast, znači da su i dobro momčad uigrana, i strpljiva i disciplinirana. Mi smo imali previše grešaka, za tako nešto je bilo potrebno dobar teren, raspoloženi igrači, i onda bi mi to riješili vrlo vjerojatno puno sigurnije, jer smatram da smo bolja momčad, no i ovako su. Je naša pobjeda zaslužena i ja čestitam igračima i na momentalno trećem mjestu, bez obzira što može trajati jedan dan.